Ideja o obilježavanju Međunarodnog dana žena pojavila se prvi put početkom 20. stoljeća. Žene zaposlene u industriji odjeće i tekstila javno su prosvjedovale 8. ožujka 1857. godine u Njujorku i nastavile borbu svojih radničkih prava. Gledajući kroz povijesnu prizmu, napravljen je značajan iskorak na polju rodne ravnopravnosti. Međutim, rodna ravnopravnost još uvijek nije tretirana kao prioritet razvojnih i drugih strategija, te se još uvijek shvaća kao pitanje kojim se primarno bave žene. Stoga je ovaj veoma dugotrajan proces koji uveliko zavisi od brojnih društvenih okolnosti i utjecaja na globalnoj, regionalnoj i lokalnoj razini. Mišljenja sam da se žene trebaju ekonomski osnažiti, primjerice poticanjem samozapošljavanja, poticanjem povoljnog kreditiranja kako bi se ženama omogućio lakši pristup tržištu rada. Zbog neosporno najvažnije biološke uloge žena, od velike je važnosti izgradnja mehanizama koji će ženama omogućiti usklađivanje privatnog i poslovnog života. Uvjerena sam kako ćemo i sa večerašnje tribine poslati jasnu poruku u javnost kako su jednaka prava i mogućnosti muškaraca i žena osnovi zdrave ekonomije i društva. Hvala vam svima na dolasku. Svojim djelovanjem teži ostvarivanju otvorenog društva punopravnih, slobodnih i aktivnih žena, demokratizaciji društva i razvoj zajednice usmjerene na pozitivne društvene promjene. Stoga, evo, želim zahvaliti Antoniji koja nas je ispred Povjerenstva za ravnopravnost spolova Gradskog vijeća Široki Brijeg predložila da zajedno organiziramo ovaj događaj i na taj način obilježimo Dan žena. Dan kada se slave društvena, ekonomska, kulturna i politička dostignuća žena. Iako je za nas teška godina, uspjele smo organizirati dosta značajnih događaja, ali ova tribina nam je posebno draga, prije svega jer je humanitarnog karaktera i jer smo kroz organizaciju ovog događaja upoznali toliko nesebičnih ljudi, ljudi velikog srca. Ali kako kažu, um se obogaćuje primanjem, a srce davanjem. Hvala svima što ste došli, hvala svima koji su podržali ovaj događaj na bilo koji način. Skupa i udrugama i povjerenstvu i zašto danas tolike udruge ljudi organiziraju, a očito iz potrebe tamo gdje sustavi
ne mogu ispuniti sve ono što ljudi očekuju od njih. Od nas se ljudi i žene i moraju organizirati. I to je svakako suport nama koji smo na čelu ovih institucija, a evo ja sam tu kao gradonačelnik i nisam ni sekunde jedne dvojio kad je Antonija govorila da će organizirati ovu učešće ovaj skup, da vas podržim na bilo koji način. Taj sponzorski dio je možda manje bitan i nije nešto strašno, ali i oko kao odgovorna osoba na čelu institucije smatram obavezno, a pogotovo kad su žene u pitanju, pa kažu da ja imam korektan i dobar odnos kad su pitanju stranke, kad dolaze se obraćaju što se tiče mene kao gradonačelnika. I smatram da žene zaslužuju takav odnos, ali nažalost, evo, rekao sam danas u vrijeme, čudesno je vrijeme i bez ove pandemije, bilo je neko stanje, išli smo nekim trendovima zatvaranja u određene skupine, krugove i tako dalje, i onda nas ova još pandemija još više odvaja jedne od drugih i naravno ljudi koji imaju problema u takvim okolnostima da više trpe nego što bi da je normalno vrijeme i bilo tako. Evo, treba se baviti problematikom. Žene danas, sva ja osoba iz nekog iskustva, ne vidim nikakve razlike u bilo kom segmentu osim fizičke snage, gdje će vam neke mišiće pokazivati, ali tu ima žena koje daju i to pokazati, da mogu biti ravnopravni partner u svim poljima, pa i u ovoj politici u kojoj sam, evo, ja, evo danas pobilja su 31 godinu aktivnog bavljenja demokracije, ali to politika, tako da ću i dalje podržavati udruge i pojedince u borbi za poboljšanje tih prava. Prava na papiru postoje sva, sve piše na papiru, divno, krasno i ne bi bilo problema u svijetu nikakvih kad bi i blizu bilo kako piše na papiru. Nažalost, tu praksa i papir ni blizu nije slično, pa evo, zato smo tu da na jednim drugima kad zatreba bude do hirurci da pomoći. Ja vam želim čeras ovdje da postignete cilj ovoga čerasa i skupa i nekako za budućnost nekako rezultati. Želim vam.